Već 10 godina rovinjska udruga Kuća o Batani obnavlja i čuva rovinjsku tradiciju i običaje. Dio njih od subote će po prvi puta predstavljati u Kući Batane. Na ovom mjestu gdje je nekad do sredine 19. stoljeća bila stara lođa gdje su se rovinci okupljali, mi ćemo imati jednu ovakvu tipičnu rovinjsku kućicu, kuhinju ili kužinu u kojoj ćemo priređivati tipična jela, ona kakva su se ovdje uobičajeno jela, ali istovremeno će se tu odvijati i glazbeni program. Sudjelovat će više od 200 domaćih izvođača. Od pjevača, veterana kao što je Mirko Cetinski, Srđu Pedengato, Terzić. Ima tu puno kulturno-umjetničkih društava. Franjo Glavinić, Marko Garbin, Stjepan Žiža. Tu su i mladi ljudi, mlade djevojke, plesačice Roksane i drugih grupa, mažoretkinje, limena glazba, mladi sastavi rovinski, No Limits i Collection. Kuću koja će zapravo biti i replika tradicionalne rovinske kuhinje osmislio je arhitekt Aleksandar Paris. U njoj će biti starinsko ognjište, štednjak na drva, tradicionalni stolovi i pokućstvo. Pripremat će se i jela po starim receptima, a cijeli meni stajat će 25 kuna. Kuća vrata otvara ove subote u 10 sati, a veseli će blagdanski ugođaj u njoj potrajati do 3. siječnja.